Boxwima Vera, Sada Samu Gradu Chengde. Avoje moj doručak. Mnogo ljudi. Trebalo mi je odmor. Pozdrav svima, ja sam Vera, a sada sam u gradu Chengde u pokrajini Hebei. Ko što znači sada u Pekingu je vrijeme prevruće. Vidite sada u Pekingu danas je 32 stupnja Celzijeva, ali u Chengde sada je samo 27. Grad Chengde nalazi se sjeveroistočno od Pekinga, a udalje je nešto više od 200 km. Putovanje brzim vlakom iz Pekinga traje samo 59 minuta, a cijena karte je 58 yuana, oko 7 evra. Ovdje počne naša aventura. Planinsko odmorište Chengde. Planinsko odmorište Chengde je mjesto na koje su carevi iz dinastije Qing dolazili provoditi nekoliko mjeseci u godini, kako bi pobjegli od ljetnih vrućina u Pekingu. Sada je to ogroman kompleks koji ima vrtove, carske parača i hramove. Nalazi se među 4 najpoznatija kineska vrta i mjesta svjetske baštine UNESCO-a. Vidite, drvo ovdje je vrlo visoko. Izgrađeno je za vrijeme Qing dinastija, što je trajala od 1644. godine do 1911. A trebalo je gotovo 90 godina za dovršetak, što znači da je vrlo veliko. Eto, pokazat ću vas ovu kartu. Podijeljeno je u 4 dijela. Ovdje je ulaz, ovo je područje parače, a ovo je jezero područje, ravničarsko i brdovito područje. Visoki dužnosnici, plemstvo i strani izaslanici bili su primani u prednjem dijelu rezidencije, a u stražnjem dijelu bile su carske odaje za spavanje. Drvo zgrade ovdje ima poseban miris. Kupila sam umjetnički sladoled, kaže se da je sladoled s ukusom lotosa. Njegov oblik je zgrada i jezero u planinskom odmaralištu, što je stvarno lijepo. Dijelovi planinskog odmarališta koje je izradio čovjek dizajnirani su u skladu s tradicionalnom kineskom tradicijom uređenja okoliša, uzimajući u obzir prirodnu topografiju brda i vode, što vjerojatno objašnjava zašto sve izgleda i djeluje tako skratno. Ovo je zid parače, a dugo je 10 km, a kaže se da je najdugi zid parače na svijetu. Hajdemo da gledamo šta ima na zidu. Ovdje mogu se vidjeti neki od 8 unutrašnjih hramova planinskog odmarališta, a ovaj iza mene poznat je kao Mala palača Potala i naše sljedeće odredište. Mala palača Potala. Pravo ime joj je Putuo Zongcheng. Ovo sveto mjesto izgrađeno je između 1767. do 1771. po uzoru na paraču Potala u Lasi. Osim očite svrhe održavanja vjerskih aktivnosti, ovdje je car primao diplomate koji su predstavljali različite etničke skupine unutar carstva Qing. 8 hramova integriraju elemente Han, mongolske, tibetanske i orega umjetnosti, kako je naveo UNESCO.
Ukrainskog odmaralištu Čendr i 8 hramova. Vidjeli smo umjetničku razmjenu između različitih etničkih skupina i arhitektonska načela skladnog suživota između čovjeka i prirode. Hoće li vam se svidjeli ovo ljetno odmaralište? Šta misliš? Ako vam se ovaj video sviđa, ne zaboravite lajkati, komentirati i podijeliti s ljudima. 哦，这是录像啊。